Lijep pozdrav. Moje ime je Carolyn Kelsey i rođena sam u Sjedinjenim američkim državama, državi Michigan, gradu Flint, prije 64 godine. I vrlo mi je drago što sada Dubrovnik mogu zvati svojim domom. Pa ja sam bila prva predsjednica Dubrovačkog kluba stranaca. Mi smo priznata nevladina udruga Republike Hrvatske jer okupljamo mnoge ljude iz svih krajeva svijeta, a koji su odabrali Dubrovnik za svoje mjesto boravišta. Istodobno, ti ljudi su svjesni kako se stranci u gradu nužno moraju otvoriti prema lokalnoj zajednici da bi bili prihvaćeni. Stoga smo osnovali takvu jednu organizaciju gdje ti strani ljudi mogu raditi na integraciji i lokalnim projektima, čime se zapravo otklanjaju negativni osjećaji koji su katkad prisutni u tom osjetljivom razdoblju prilagodbe ovom prekrasnom gradu. Dubrovački klub stranaca temelji se na službi cjelokupne zajednice. Uključuje mnoge strane državljane koji su učinili Dubrovnik svojim domom. Nisu to ljudi koji ne žele biti integrirani u zajednicu. Ljudi iz ovog kluba žele biti uključeni u zajedničke aktivnosti i djelovati u njoj. Stoga ova knjižnica tek jedan primjer naše zajedničke djelatnosti. Također, tijekom posljednjih nekoliko godina organiziramo takozvanu second hand prodaju u suradnji s lazaretima. Tom prigodom sakupljamo stvari koje drugi ne žele ili im ne trebaju, nakon čega ih prodajemo po razumnoj cijeni. Cjelokupan novac darujemo u humanitarne svrhe. Prve godine sredstva su išla skloništu za napuštene pse na Žarkovici, a druge udruzi Dva skalina, kojima smo pomogli u rekonstrukciji kuće za njihove korisnike, ponajprije djecu. Posljednje godine sudjelovali smo u pribavljanju uređaja za astmu za Dubrovačku opću bolnicu u suradnji s zakladom Libertas, koja ima svoje sjedište u Kaliforniji i Los Angelesu. Taj uređaj je Dubrovačkoj bolnici uručen 16. siječnja ove godine, a radi se o uređaju koji do tada Dubrovačka bolnica nije imala. Započeli smo s radom tek prije 4 godine. Vrlo smo mlada udruga koja je službeno utemeljena u kolovozu 2009. godine. Prema posljednjim podacima imamo 57 članova i oni plaćaju svoju godišnju članarinu u iznosu od 300 kuna. Time pomažu održavati rad udruge koji nije jeftin. To je vrlo skup proces. Voditi brigu o papirologiji i računima i mnogim drugim različitim operacijama, a kako bi takva jedna organizacija mogla djelovati u korist cjelokupne zajednice. Upravo zato tih 300 kuna godišnje dostatno je za volonterske aktivnosti u kojima taj novac zapravo na koncu vraćamo našoj lokalnoj zajednici. Većinu svojeg profesionalnog života provela sam uključena u politička zbivanja tadašnjih Sjedinjenih Američkih Država. Radila sam s političarima u kreiranju javnog mijenja. Radila sam na uspostavljanju građanskih prava, prava žena. Radila sam i u Odjelu za gospodarenje zemljom, Centru za razvojne projekte. Upravo zato sam vrlo uključena i zainteresirana za takve projekte i u Dubrovniku, koji je na pragu razvoja i pokušava razviti ekonomsku stabilnost. No u isto vrijeme, grad zaista pokušava očuvati karakter i bogatstvo koje ovo mjesto čini tako posebnim. Radila sam za državu Oregon u zakonodavnom odjelu. Radila sam za grad Portland, tamošnjeg guvernera i gradonačelnika. Radila sam za kongresni ured u Washingtonu. Mogu reći da sam imala lijepu karijeru i taj dio života jednako mi je predivan kao i ovaj sadašnji. A Carol je vrlo dinamična žena i nije lako pratiti. Ja sam po prirodi malo i lijen, pa onda to ne ide baš uvijek najbolje. Malo imamo tu disproporciju u tomu što ona sve hoće, a što ja sve mogu i što sve želim. Pa onda tako, pomalo to pokušavamo. Negdje to ide puno bolje, na brodu daleko bolje, zato što sam tamo ja kapetan, pa onda, što njom baš ne paše naročito, ali i doma i tako, sve bolje se slažemo, sve nam je lakše, ali Carol je zaista, zaista ono, svestrana je, želi se baviti svim
puna energije, puna snage i tako dalje. And I was an only child. I had a fabulous, wonderful parent. Bila sam jedino dijete u obitelji. Imala sam fantastične, prekrasne roditelje koji su mi dozvoljavali da puno putujem i podržavali moju edukaciju. Time su na koncu omogućili da izrastem u normalno i stabilno ljudsko biće. Upravo te zasluge pripisujem